Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV Split. U saborsku proceduru upućene su izmjene zakona o obrtu. Time bi se trebao uspostaviti kvalitetniji model obrazovanja za obrtnička zanimanja u skladu s potrebama gospodarstva i tržišta rada. Jedna je to samo novina od izmjena postojećeg zakona iz 2013. koje bi trebale biti usvojene do kraja godine. Istražili smo što o njima misle dalmatinski obrtnici. Hrvatska obrtnička komora već više od 25 godina vodi brigu o strukovnom obrazovanju za potrebe obrtništva. Donošenjem zakona 2013. godine narušena je poveznica između svijeta rada i obrazovanja u području strukovnog obrazovanja za obrtništvo. Niz godina se zalažemo prvenstveno u promjeni načina kreiranja strukovnih škola i prenošenje kompetencija na nove naraštaje. Zakon o obrtu 13. godine je do tada ovlasti koje smo imali ukinio. Međutim, u praksi se, kao što smo mi cijelo vrijeme i tvrdili i nastojali uvjeriti mjerodavne da to nije dobar put, se obistinilo, nažalost, tako da je evo Ministarstvo za obrt i gospodarstvo uvidjelo da je postalo ono ograničavajuće i da treba ovlasti vezano u ovom dijelu školstva ponovo vratiti Hrvatskoj obrtničkoj komori, odnosno njeno sudjelovanje u kreiranju istog. Najveći dio izmjena zakona o obrtu odnosi se na područje obrazovanja za obrtnička zanimanja. Prvo ćemo sudjelovati sa Ministarstvom obrazovanja u kreiranju i nastave i završnih ispita. Mi ćemo educirati mentore koji će educirati tu djecu. Najbitnije je da mi preuzimamo kompletno obrazovanje učenika u IMO programima za obrtnička zanimanja, što znači od upisnih kvota, nastavnih planova i programa, licenciranja obrtničkih radnji u kojim će oni obavljati praktičnu nastavu, do provođenja praktične nastave, eventualnih rješavanja konflikata za vrijeme praktične nastave, do organizacije završnih ispita, koji su sada po zakonu se zovu pomoćnički ispiti, ali sad će samo dobiti drugi naziv, naučnički ispiti. Upisne kvote prema potrebama gospodarstva, da tu sudjelujemo u odlučivanju upisnih kvota, jer mi znamo da imamo nekad nečega izuzetno na pretek, nedovoljno educiranih i previše, a da u nekim drugim strukovnim zanimanja imamo deficit i tako da se nadam i u tom dijelu da ćemo dati svoj kvalitetan doprinos, jer ipak mi u gospodarstvu koji smo svakodnevno malo bolje znamo situaciju. Obrtnici obrtničke komore sudjelovat će u educiranju učenika. Jedan dio nastava se provodi u školama, čak i jedan dio praktične nastave, ali svakom zanatskom zanimanju je potrebna praksa iz radione u kojoj će on sutra zarađivati svoj kruh, jer se tu stječu one bitne kompetencije od vještina motoričkih do pristupa klijentu, do radnih obveza i navika, što se nikako ne može dobiti baš u školama, u njihovim radionicama. Taj životni dio je jako bitan. A naši majstori, jer naši mentori su majstori, itekako su dokazali svoje kvalitete i sposobnosti, vještine u određenim zanimanjima, koje će do onda nesebično u cijelosti prenositi učeniku i raditi s njima određene vježbe da bi on sutra izašao kao kompetentan čovjek. Očekuje se da će se temeljem propisa u području obrazovanja otkloniti postojeća ograničenja koja onemogućuju daljnji razvoj sustava obrazovanja za vezane obrte.
Tjedan dana prošlo od početka trećeg po redu poziva mladima za subvencioniranje stambenih kredita kojima im država pomaže da na povoljni način riješe svoje stambeno pitanje. U APN je do sada stiglo 1119 prijava. Povećanje je to za 50% u broju prijava u odnosu na prvih 7 dana prošle godine. Prijave se primaju još 2 tjedna, ukoliko se nastavi ovakvim tempom, broj prijava bit će najveći do sada. Ograničenja u vidu broja subvencija nema, svi koji predaju valjanu dokumentaciju subvenciju će i dobiti. Za sve one koji nisu stigli pronaći odgovarajući stan ili kuću za ovaj rok prijava, moći će to učiniti do godine u ožujku i rujnu. Subvencija se produljuje za dodatne 2 godine za svako novorođeno odnosno usvojeno dijete u razdoblju subvencioniranja kredita. Ove godine izglasane su izmjene zakona kojima se subvencija produljuje za dodatnu godinu dana po svakom djetetu koje osoba ima u vrijeme prijave za kredit. U praksi to znači da će za obitelj koja ima već 2 djece pri prijavi subvencija umjesto 5 trajati 7 godina. Ukoliko dobiju još jedno dijete, subvencija će trajati ukupno 9 godina. Ove godine odabrano je ukupno 12 kreditnih institucija koje su ponudile kamate od 2,19 do 3,75% najniže do sada. Pokrenuta javna nabava za odabir izvođača radova i projektanta Centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Natječaj za izvođača i projektanta mogao bi biti raspisan za mjesec dana. Radovi na izgradnji centra mogli bi započeti krajem iduće godine ili početkom 2021. Očekuje se da centar započne s radom početkom 2023. godine. Cijeli projekat je težak 450 milijuna, a sam centar stoji 330 milijuna kuna. 71% financira se iz europskih sredstava. Fond za zaštitu okoliša plaća 19%, a Splitsko-dalmatinska županija 10% iznosa. Grad odrasta, neformalna inicijativa splitskih arhitekata, urbanista i aktivista organizira trodnevni seminar Grad na rubu katastrofe 19, koji će se održati u prostorima bivšeg prodajnog centra Kotex od 20. do 22. rujna. Grad na rubu katastrofe je trodnevno aktivno druženje građana i profesionalaca, lokalnih i međunarodnih, sa svrhom približavanja pojma odrasta široj publici iz perspektive razvoja grada. Split pomiče granice onoga što je zamislivo, stvarno, zakonito i nadrealno u svom prostornom razvoju na gotovo svakodnevnoj osnovi, smatraju iz inicijative Grad odrasta. A kako bi se približio pojam odrasta široj publici, organiziran je seminar naziva Grad na rubu katastrofe 19. Pojam odrast je u stvari jedan pojam koji se veže i za politiku, i za ekonomiju, i za urbanizam, koji u stvari prema razvoju grada se odnosno da je jedan način koji je održiv i koji u stvari stvara grad koji je priuštljiv za život i u stvari ćemo kroz prvi panel koji imamo u stvari uopće pričati o pojmu odrast, odnosno degrowth, jer je to jedan malo novi pojam. Polazište seminara je problematiziranje potpune ovisnosti Splita o rastu turizma, kao i svojevrsne dekadencije u koju grad zapada potpuno prepuštajući kvalitetu života urbanističkoj stihiji. Split je u zadnjih nekoliko godina potpuno ovisan o razvoju turizma i prepuštanju jednoj stihijskom načinu upravljanja gradom, gdje u stvari uopće nikakvih razvojnih projekata za grad nema, niti su oni u nekakvim naznakama da će se napraviti. I sve to u stvari utječe i na kvalitetu života, na cijenu življenja u Splitu i na održivost, odnosno na i zaštitu okoliša i slične teme. Mislim da svi znamo, s obzirom da je taman sezona pri kraju, što znači preživjeti ljeto u Splitu. Tako će se održati panel rasprava na temu Postoji li Split poslije turizma, koji će okupiti poznate ličnosti našeg grada i goste kako bi se polemiziralo o tome što Split čeka u narednim godinama. Mi smo upravo u obilježavanju 40 godina mediteranskih igara, a mediteranske igre su dobivene u mandatu gospodina Miličića koji je tada bio gradonačelnik, tako da možemo da ćemo s njim pričati o tome kako je tada, što se desilo tada gradu i što se dešava sada. Seminar će okupiti brojne stručnjake iz svih dijelova svijeta. Imamo goste iz inozemstva, ekosistema Urbano iz Madrida, koji u stvari pri svom građenju, odnosno planiranju, koristi kombinaciju arhitekture, urbanizma, sociologije. La Casa Invisible iz Malage, koji je jedan primjer društvenog centra kojim se upravlja odozdo, odnosno upravljaju sami građani. Zatim Co Bastas, to je projekt kolektivnog stanovanja u Vilniusu gdje ljudi stanuju u zajedničkoj
stambenoj jedinici u individualnim stanovima i to je način na koji se Vilnius bori protiv cijena stanova za rentu. Ovim trodnevnim seminarom se želi istaknuti važnost urbanizma za zdrav razvoj grada, urbanizma koji počiva na temeljima ekološke i socijalne pravednosti te odgovorne politike, a koji su to objekti koji ruše vizuru grada, otkrila nam je Kuzmanić. Split uvijek iznova uspije dokazati kako se uvijek pronađu neke rupe u zakonima, u generalnom urbanističkom planu gdje se grade hoteli, znamo svi za skandal koji je bio, odnosno korupciju koju su otkrili pri gradnji ovog novog hotela na Bačvicama. Može se definitivno pričati i o tome koliko je ovaj novi drugi hotel isto tako na Bačvicama uopće se uklopio u vizuru Bačvice. Onda imamo još i hotel ispod bolnice na Firulama koji također nije više, mislim, nije trebao biti hotel, ali je hotel stan jedne ili dvije sobe koje su kao poliklinika, pa onda sve ove nadogradnje i nekakve intervencije koje se događaju na zgradama u centru grada i svugdje. Cijeli istočni dio grada je građen bez planova. Organizatori seminara inicijativa Grad odrasta ima za cilj osvijestiti građane o pravu uključivanja u procese prostornog planiranja i opremiti ih potrebnim znanjima za pravovremeno reagiranje, a jedan od ciljeva im je i ponovo pokretanje urbanističkog zavoda. Zato smo se odlučili raditi seminar ovdje na Kotexu, jer je tu upravo bio urbanistički zavod do početka 2000-ih i u stvari mi se zalažemo za nastanak različitih razvojnih projekata grada Splita i za urbanističko planiranje svega što se događa u gradu i da se znači ne prepušta grad potpuno pod samo svrhe razvoja turizma. Seminar naziva Grad na rubu katastrofe 19 održat će se od 20. do 22. rujna. Trogirski HSP priopćuje na svojoj Facebook stranici da su raskinuli koaliciju s HDZ-om. Hrvatska stranka prava podružnica Trogir obavještava javnost, članove i simpatizere da je raskinula koalicijski ugovor s Hrvatskom demokratskom zajednicom. Razlog raskidanju sporazuma je nedostatak suradnje, a HSP će u budućnosti i dalje biti opozicija s časnim i poštenim radom i namjerama prema svima. Nikada prodani, domovini odani, stoji u objavi koju potpisuje Damir Zaradić, predsjednik Trogirskog HSP-a. Idućeg petka na Splitskom pomorskom fakultetu priličit će se otvoreni dan simulatora. Naime, Pomorski fakultet je kroz projekt Funkcionalna integracija sveučilišta u Splitu kroz razvoj znanstveno-istraživačke infrastrukture u zgradi tri fakulteta osigurao najveći sustav simulatora na ovom dijelu Jadrana. Cilj projekta je objedinjenjem organizacijsko-prostornim preustrojem i nabavkom specijalizirane znanstveno-istraživačke infrastrukture unutar zgrade tri fakulteta u Splitskom sveučilišnom kampusu doprinijeti funkcionalnoj integraciji sastavnica kemijsko-tehnološkog, prirodoslovno-matematičkog i pomorskog fakulteta. U okviru projekta Zavod za brodostrojarstvo i Zavod za nautiku Pomorskog fakulteta u Splitu bogatiji su za vrijedne sustave simulatora. Upravo ti simulatori će nakon završetka projekta biti dostupni na korištenje i drugim zainteresiranim stranama izvan sveučilišta, stoga je jedan važan dio projekta i približavanje nabavljene opreme gospodarstvenicima. Splitska sudska zapisničarka Jelena Papučić pokrenula inicijativu Za ime pokraj zakona. Naime, u Hrvatskoj postoji inicijativa i Facebook stranica za donošenje zakona o porijeklu imovine, ali ona Za ime pokraj zakona nije postojala do sada. Što se tom inicijativom pokušava postići, istražila je Ana Marija Alebić. Jelena Papučić, po zvanju sudski zapisničar, pokrenula je inicijativu Za ime pokraj zakona. Zvala sam predsjednički ured i pitao sam zašto predsjednica ne iskoristi svoj medijski prostor koji uživa da potakne narod na raspisivanje referenduma za uvođenje imena pokraj zakona. Rekli su mi iz predsjedničkog ureda da predsjednica nije diktator i da ona to ne može učiniti, pa sam onda ja pokrenula nesponzoriranu Facebook stranicu pod imenom Inicijativa pokraj zakona. Radila sam na Općinskom sudu u Splitu i pitala sam, radila sam na protokolu i pitala sam kolege
odvjetnike, ono što misle, kako da se riješi i ova korupcija, ovo veleizdajništvo. A dakle, to bi bilo uvođenje imena pokraj zakona. A i vidimo sada, evo, ovi novi predsjednički kandidati, Mislav Kolakušić, da je spominjao da bi on kao predsjednik, dakle, mogao iskoristiti taj, to što sam spominjala, medijsku pozornost u svrhu toga da piše, ima pokraj zakona. Imate li vi neke određene prijedloge imena pokraj zakona? Pa prijedlog bi bio da se što više to spominje u javnosti i da se pokrenu ljudi, dakle, raspisivanje referenduma. Smatra kako pravnici misle da bi trebalo pisati ime pokraj zakona, a isto tako i da u Republici Hrvatskoj velik problem predstavlja što je odgovornost uvijek na instituciji, a ne na pojedincu. Njeno mišljenje je da bi političar, kada siđe s vlasti, treba odgovarati za negativne posljedice donošenja zakona. Nije jednostavan postupak, ne mogu napraviti ja to sama, nego snaga je to u narodu da spasimo Hrvatsku od budućih korupcija, budućih, dakle, da jednostavno suzbijemo da više nitko ne može pljačkati ko dođe na vlast, to je to moja želja. Kao građanke, kao kršćanina, uvijek je odgovornost prebačena na instituciju, a nikada na pojedinca. Dakle, tako da ovaj koji siđe s vlasti i kada siđe s vlasti može odgovarati za to, a ne da prođe. Dakle, onaj u Saboru ko je predložio zakon i ko je izglasao zakon i da pišu imena, dakle, ta i sve čisto. Stranica je pokrenuta na društvenoj mreži Facebook. Čovjek je ključ uspjeha u turizmu. Krilatica je na kojoj počiva ova jedina živuća gospodarska grana u Dalmaciji. A kako bi turizam napredovao, mora napredovati čovjek, odnosno kuhar, konobar, barmen, barista. Na tome će se raditi u Makarskoj na petom po redu Grand Gourmetu. Makarska će petu godinu za redom biti domaćin Grand Gourmet festivala i međunarodnog natjecanja konobara, barmena, barista, restorana i konoba. I ove godine Grand Gourmet donijeće uzbudljiva individualna i timska natjecanja, različite edukacije i zabavne večeri. Događat će se čuda stvari u ugostiteljstvu. Nakon ove turističke sezone ponovo smo uspjeli prikupiti veliki broj stručnjaka koji će kroz sve ove dane održavanja Grand Gourmet, a to je od 22. do 25.10. u Makarskoj, održati puno predavanja, radionica na temu koktela, vina, piva, posluživanja, odnosa gosta i uslužnog ugostiteljskog osoblja. Osim edukativnih radionica koje imaju za cilj potaknuti interes za stručni napredak ugostitelja, održat će se i brojna natjecanja. Imat ćemo natjecanje konobara, škola u sinkroniziranom posluživanju i još nekim kategorijama za njih. Znači, natjecat će se i baristi u pripremu raznih espresa, kapućina i napicima od kave. Kao i svake godine, tu je državno prvenstvo barmena, čiji će pobjednik opet otići na svjetsko prvenstvo. Barmeni se natječu u dvije kategorije, u fleru, znači u akrobaciji i u klasici. Na Grand Gourmetu svoje vještine i kvalitete pokazat će i restorani. Imat ćemo opet dovoljan broj restorana u nekoliko kategorija, takozvani chef's table, divna stvar za vidjet, gosti se uvijek i gostitelji se potrude, znači natječu se jedan konobar, jedan kuhar, moraju biti sinhronizirani, kuhar kuha u kuhinji i ima svoja 4 gosta, nekoliko sljedova, a konobar se brine oko njih. U proteklim izdanjima Grand Gourmet se istakao kao kvalitetno i atraktivno natjecanje koje ima značajnu težinu, posebno u postsezonskom razdoblju, a zaočekivati je da ćemo jednak šušur doživjeti i u listopadu kada starta u svom petom izdanju. Surađujemo sa velikim brojem proizvođača, edukatora koji će uz jednoj ležernoj atmosferi prenijeti svoja znanja, nove trendove i ono što čega bi se ugostitelji trebali pridržavati u sljedećih godina. Grand Gourmet u Makarskoj održat će se od 22. do 25. listopada.
Mirno more, flota mira, međunarodni je socijalno-pedagoški projekt koji se ove godine odvija 25. put. U njemu sudjeluje oko 1000 djece i mladih iz cijele Europe. Detalje donosi Tina Kačunko. Ono što je počelo kao humanitarna vizija s malim projektima 1994. godine, godinu nakon izbijanja rata, u vrijeme raspada bivše Jugoslavije i početka rata u Hrvatskoj, nastavilo se u 2019. godini sa 115 brodica i više od 1150 sudionika. Flote mira Mirno more prerasla je u najveći jedriličarski projekt za socijalno zapostavljenu djecu i mlade. Mirno more je jedan od najljepših projekata koji je, možete zamisliti, u 25 godina mladi iz ove godine 31 zemlje i nacije dolaze kod nas u Hrvatsku, jedre zajedno, uče se miru, razumijevanju, dogovoru. I to je nešto što je jedna ideja koja postaje globalna i nažalost naš svijet danas treba puno više toga nego prije. I cijeli projekt je usmjeren ka tome da se kroz igru i stvaranje prijateljstava ruše socijalne granice. Znači, djeca dolaze iz vrlo različitih konteksta. Tu su djeca koja su sa invaliditetom, sa nekim kroničnim bolestima, djeca koja su proživjela traume, djeca koje su došla iz ratom pogođenih područja. Znači, imaju vrlo različite, često teške životne priče, ali kroz jedno lijepo iskustvo i kroz stvaranje prijateljstava ideja projekta je da oni na taj način odbacuju predrasude prema različitostima i uče se upoznati čovjeka ispred sebe. Mir, tolerancija i međunarodno razumijevanje misao su vodilja flote mira, a upravo o toleranciji i odbacivanju predrasuda djeca će učiti kroz radionice. Koje su prilagođene tome da mogu sudjelovati svi, znači i osobe, na primjer, u kolicima, slijepe, znači sve, da mogu uključiti zaista sve i da se odvijaju na više jezika. Također je jako važno, je meni osobno srcu draga, radionica mira, Peace Talk, u kojoj sudjeluje oko 40 djece koji u stvari razgovaraju o tome kako oni mogu doprinijeti izgradnji mira u svijetu. Flote mira već 7 godina podupire i Marina Kaštela, čiji je vlasnik Joško Berket kazao kako ga ovaj projekt čini izuzetno ponosnim. Kad uđete u tu priču, kad sve skupa prihvatite, onda vam biti shvatite da puno više oni trebaju nama nego što ja trebam njima. Ja znam da su oni zahvalni, da je ovdje jedna izvrsna atmosfera, izvrte mogućnosti za ovakvu veliku priču organizira, da dođe 110 brodova i da budu kod nas 3 dana, da se radionice organiziraju, koncerti, večeras, ja to sve skupa znam. Ali meni je puno lakše odgojiti moju djecu s njima nego bez njih. A podršku organizatorima već dugi niz godina pruža i hrvatska policija. Evo, već 10 godina Ministarstvo unutarnjih poslova i ravnateljstvo policije podupire ovaj projekat, gdje smatramo da taj projekat ima jedan humani predznak, solidarnost, mir, sigurnost su uvijek teme koje interesiraju hrvatsku javnost i svjetsku javnost. I smatramo da samim tim našim angažmanom radimo na dodatnim vrijednostima na koje se društvo mora temeljiti, a to je humanost. Napomenimo i to da se zadnje godina iz flote mira Mirno more razvio jedan važan simbol tolerancije, integracije te mirnog suživota. Slijede sportske minute koje je priredio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima Mreže TV Split. Liga prvaka opet stiže u Makarsku. Nakon što su malo nogometaši Novog vremena obranili nastup prvaka Hrvatske i tako izborili novi nastup u tom elitnom natjecanju, ponovno su kao i lani dobili domaćinstvo jedne od skupina glavne runde. Ždrijeb ih je smjestio u skupinu s prvacima Cipra, Omonija Nikocija, Armenije Leo i Sjeverne Makedonije Škupis, kojima će se od 8. do 11. listopada u gradskoj dvorani boriti za prvo mjesto, jedino koje vodi u elitnu rundu među 16 najboljih momčadi Europe. 8. listopada Makarani otvaraju natjecanje utakmicom protiv Omonije, sljedeći dan odmjerit će snage s Leom, a posljednji dan 11. listopada igraju protiv makedonskog predstavnika momčadi Škupija. Svečanim otvaranjem te utakmicom domaćina Japana protiv Rusije ovoga petka 20. rujna započinje 9. svjetsko prvenstvo u ragbiju Japan 2019. Pred oko 50.000 sretnika na Tokio stadionu te milijunskim gledateljstvom širom svijeta započinje 40-dnevna utrka za pobjednički pokal William Webb Ellisa i ulazak u društvo sportskih besmrtnika. Zemlja domaćin Japan zasigurno će sve učiniti da se u najljepšem svijetu predstavi svijetu svojom bogatom sportskom i osobenom kulturnom tradicijom kao i mogućnostima ovog razvijenog društva.
Tako će Japan nakon svjetskog nogometnog prvenstva 2002. godine, ove i sljedeće godine biti domaćin dviju značajnih i prestižnih svjetskih sportskih manifestacija, 9. svjetskog prvenstva u ragbiju i 32. ljetnih olimpijskih igara. Očito bogati i racionalni Japanci znaju kakve sve benefite donosi organizacija triju najvećih i globalno najgledanijih svjetskih sportskih manifestacija. Josip Sobin karijeru bi trebao nastaviti u Italiji. Bivši centar Splita i Zadar nalazi se na korak od odlaska u Cremonu. Riječ je o klubu koji je prošle godine igrao polufinale talijanskog prvenstva, a vodi ih Romeo Sacchetti, aktualni talijanski izbornik. Sobin je protekle tri sezone igrao u Poljskoj za Anvil, a ovog je ljeta bio velika želja žutih. S Gripa su mu ponudili trogodišnji ugovor, nadali se kako će njihovu ponudu prihvatiti, no Sobin je odlučio novi izazov potražiti u Italiji. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.